Osobni i socijalni razvoj. Razvijanje radnih navika. Opisivanje svojih školskih obveza i radnih navika. Dnevna rutina. Dragi učenici i roditelji, u nastavku je pripremljen sadržaj koji je prilagođen učenicima na način da jednostavno i jasno prikazuje školsku rutinu. Dodatna prilagodba je u tome što je sadržaj u formi video prikaza u cilju lakšeg savladavanja novih sadržaja. Sretno u novim izazovima! Na početku dana mama te dovodi u školu. Ulaziš u učionicu i skidaš jaknu. Nakon toga sjedneš na svoje mjesto za stolom i pogledaš svoj raspored. Aktivnosti u učionici. U učionici radimo aktivnosti za stolom ili na podu. Rad za stolom. Za stolom radimo kreativne aktivnosti ili praktične aktivnosti. Nakon odrađenog rasporeda peremo ruke i odlaziš na užinu. Nakon užine radimo aktivnosti na podu. Samostalna igra ili vođena igra s drugom djecom i učiteljicom. Pred kraj dana odlazimo u sportsku dvoranu ili višeosjetilnu sobu. Tamo vježbamo, igramo se ili se opuštamo. Na kraju dana čistimo radni prostor. Neuredan razred važno je očistiti. Nakon toga mama dolazi po tebe i odlaziš doma. Bravo! Gotovi smo!